Prije nego što kažem nekoliko riječi o ovome, htjela bih vam iskreno čestitati i izraziti svoje uvjerenje da ćemo jako dobro surađivati s vama kao novoizabranom predsjednicom odbora. Kolegice i kolege, jako mi je drago da danas po prvi puta na našem odboru imamo točku dnevnog reda koja se bavi razlikama u kvaliteti na izgled istih proizvoda u starijim i novijim državama članicama Europske unije. Kao što je kolegica Olga Sehnalova rekla, imali smo do sada već jako puno istraživanja koja su potvrdila da razlike uistinu postoje i da te razlike ne mogu biti opravdane ukusima lokalnih potrošača ili razlikom u cijeni. Nitko ne može tvrditi da na primjer Česi preferiraju riblje štapiće sa manje ribljeg mesa ili Slovaci sokove s manje voća ili da bi roditelji radije odabrali za svoje dijete kašicu s manje voća, a više aditiva. Razgovarala sam i s različitim predstavnicima brendova koji kažu da je metodologija istraživanja upitna. Međutim, smatram da tu nema puno prostora za interpretaciju jer 7% manje ribe je 7% manje ribe. Dakle, manje osnovnog sastojka. Nema se tu što puno za filozofirati. Želim naglasiti da je ova tema puno šira od samih razlika u hrani i piću i zato u Hrvatskoj provodim istraživanje koje će obuhvatiti i deterdžente i higijenske proizvode, a rezultate ćemo imati u rujnu i moći ćemo ih prezentirati onda. Građani mi se javljaju i oko niza drugih proizvoda poput kozmetike, tehničke robe, automobila, hrane za kućne ljubimce pa čak i poljoprivrednih proizvoda, te naglašavaju kako je u stvari lošija kvaliteta proizvoda u Hrvatskoj nerijetko skuplja nego u zemljama zapadne Europe. Kao što je kolegica Olga rekla, Europski parlament je još 2013. izglasao rezoluciju o prioritetima europske politike zaštite potrošača koji je tražio Europsku komisiju da provjeri situaciju na tržištu i ocijeni je li potrebno mijenjati legislativu. Do danas očigledno nije poduzeto gotovo ništa kako se dio građana u Europskoj uniji ne bi osjećali građanima drugog reda. Ovdje se radi o očitom zavaravanju potrošača. Naime, proizvodi koji očito nisu jednake kvalitete reklamiraju se na potpuno isti način, pakiraju u iste ambalaže i potrošača se uvjerava da određeni brend znači određenu kvalitetu, a to nije slučaj. U anketi koju sam provela među hrvatskim građanima, čak 82% njih je uvjereno da nam se plasiraju proizvodi lošije kvalitete. Preko 70% građana smatra da ih multinacionalne kompanije tretiraju kao građane drugog reda. To su svakako alarmantni podaci. Vidjela sam i u češkom istraživanju slične brojke i upravo zbog toga je izuzetno važno da danas raspravljamo o ovoj temi, pogotovo u smislu toga da mnogi građani, osobito u zemljama zapadne Europe, uopće nisu svjesni da ovaj problem postoji na razini našeg zajedničkog tržišta Europske unije. Hvala. Thank you very much.